Glava treća. Evo ja ću poslati anđela svojega, koji će pripraviti put predamnom i izdala da će doći u crkvu svoju gospod kojeg vi tražite i anđeo zavjetni kojeg vi želite, evo doći će veli gospod nad vojskama. Ali ko će podnijeti dan dolaska njegova? I ko će se održati kad se pokaže? Jer je on oganj livčev i kao milo bjeljarsko. I sješće kao onaj koji lije i čisti srebro i očistit će sinove levijeve i pretopit će ih kao zlato i srebro. I oni će prinositi gospodu prinose u pravdi. I ugodan će biti gospodu prinos judin i jeruzalemski kao u staro vrijeme i kao predžašnjih godina. I doći ću k vama na sud i biću brz svjedok protiv vračara i protiv predljubočinaca i protiv onih koji se kunu krivo i protiv onih koji zakidaju najam najamniku i udovici i siroti i došljaku krivo čine i ne boje se mene, veli gospod nad vojskama. Jer ja, gospod, ne mijenjam se, zato vi, sinovi Jakovljevi, ne izgiboste. Od vremena otaca svojih odstupiste od uredaba mojih i ne držaste ih vratite se k meni i ja ću se vratiti k vama, veli gospod nad vojskama. Ali velite, u čem bismo se vratili? E da li će čovjek zakidati Boga, a vi mene zakidate i govorite, u čemu te zakidamo? U desetku i u prinosu. Prokleti ste jer me zakidate vi, sav narod. Donesite sve desetke spreme da bude hrane u mojoj kući i okušajte me u tom veli gospod nad vojskama, Hoću li vam otvoriti ustave nebeske i izliti blagoslov na vas da vam bude dosta? I ću vas radi proždrljivcu, te vam neće kvariti roda zemaljskoga i vinova loza u polju neće vam biti nerodna, veli gospod nad vojskama. Izvaće vas blaženim svi narodi, jer ćete biti zemlja mila, veli gospod nad vojskama žestoke bijehu vaše riječi name, veli gospod, a vi velite šta govori na tebe. rekoste ste, za ludu je služiti Bogu i kakva će biti korist da držimo što je naredio da se drži i da hodimo žalosni pred gospodom nad vojskama. Zato hvalimo ponosite da su sretni. Napreduju koji čine bezakonje i koji iskušavaju Boga i izbavljaju se. Tada koji se boje gospoda, Govoraše jedan drugome i pogleda gospod i ču i napisa se knjiga za spomen pred njim za one koji se boje gospoda i misle o imenu njegovu. Ti će mi biti blago, veli gospod nad vojskama, u onaj dan kad ja učinim i bit ću im milostiv kao što je otac milostiv svome sinu koji mu služi. Tada ćete se obratiti i vidjet ćete razliku između pravednika i bezbožnika, između onoga koji služi Bogu i onoga koji mu ne služi.